Ovako, lijep pozdrav, ja ću malo da vam ovo povećam, pa da bolje vidite. Danas crtamo kako da sami sebi sašijete himar ili ti haljina sa maramom na glavi skupa. Pravilno izgovaranje, ja mislim himar se kaže. Uglavnom crtamo kako se izrađuje i ako budem našla platno, onaj mislim da ću i šivat ga. Pa da vam pokažem i šnit prvo, kako možete sami sebi, a i onda ćemo jedan dan da šivamo. Znači, dužina platna je 130 cm. Širina platna 75 i sad povučete i liniju do kraja kako vam je znači platna ovako, znači platno je u duplom i dužine 130, širine 75 u duplom. Prvo označite za glavu 15 cm i napišete 15 cm. Odavde prema dole ćemo spustiti 45 cm. Tako. I to će vam biti od ramena ruka. Širina ulaza za ruku je 20, možete staviti 24, 25, ja ću staviti recimo 25. Odatle spustite 10 cm. Ovo 10 cm, napisa 105. 10 cm vam je samo da možete uđete unutra sa jednom isprekidanom linijom, tek toliko da vam je to osnova ili da možete se naspram te tačke orijentisati kako da spuštate prema dole, jer tu dolazi ona zaobljena linija i onda spuštate dole do kraja, povucite liniju, ali to vam još nije završna linija, znači jednu tanku linijicu čisto radi da se možete orijentisati. I ovdje sad napravite znači malo zaobljenu liniju, a ja ću sad ovako staviti, malo je uljepšajte. Sljedeće je da ćete odozdo podignuti za 15 cm, znači ovdje je 15, a unutra nekih isto 15 cm, isto povučete isprekidanu liniju. I to će vam biti orijentacija da odavdje isto napravite, vidjeli se sve, vidi. Isto da napravite, da spojite znači ovu liniju sa ovom dole. I to vam je prednji dio završen. Znači ovo vam je u duplom platnu i bila mi odmah prednja strana završena. Sljedeće je da ćete za leđa spustiti 20 cm. I povučete isto liniju, znači ovo vam je već drugi komad platna za leđa, duži za 20 cm, znači ovdje ste imali 130, ovdje vam je sad sve skupa 150, jer će vam trebati ovdje gore kad navučete na glavu taj dio, da imate za pola to glave, to jest od čela prema vratu da pokrijete. I sljedeće je sada
Odavde spojite isto s ovom linijom. Isto uzmete i nacrtate. Gledajte da je tu imate lijepu oblinu. I to bi vam bilo leđa. Znači sve je ostalo isto, samo je duži za 20 cm. Sljedeće vam treba rukav. Rukav pravimo tako što ćemo isto, znači 25, kao što smo rekli. A završnica rukava je 18. I spojite sad te dvije linije. S time da vam je ova linija i ova po 25. Znači ova linija 25. Koji je ova što je 25, a završna ovdje na rukavu je 18. I to vam treba, znači, ako u duplom, treba vam znači dva komada, a ako nemate platna dovoljno, onda možete 4, pa pošto imate i ovdje šav, možete onda isjeći na 4 puta, pa ćete onda nastaviti ovim šavom i ovim šavom. Možete i tako, a možete i ovo izjedna sjeći u duplom, pa vam onda samo imate po jedan šav. Sljedeće vam još treba ona traka što ide oko glave da se zaveže ispod. I ona ide, vidite, ona ide fino u recimo 50 cm, možete biti dužu, možete kraću, ali ja mislim da je tu negdje 50-55 cm dovoljno. 50 cm ispuštate 13 cm. To će vam biti širina i tu su vam već sve i ove, znači za spajanje. Sad ovih 15 cm povučete ovdje jer se to u stvari spaja sa tim dijelom. Ovih 15 ćete spojiti sa ovih 15. Ovo vam je, u duplom platnu. Kad otvorite, ako je u duplom platnu, prvo da vam nacrtam pa da vidim, jer mi ovo sad kako i ja to crtam, vidim da mi nije baš malo. Ovdje spustite 7 cm, znači širina toga će na kraju biti 5, ali je 7 zašto će vam trebati za... I ovdje malo opet napravite liniju. Da malo ide tako. I onda, znači, kad ovo otvorite, to vam je 1 metar. I dovoljno vam je za oko glave da možete zavezati. Jedino ovdje, sad recimo gdje je ova ravna linija, ako je 15 ovdje, 15 ovdje, ja je duše duplo je otvoreno. Dobro, zaboravila sam da je u duplu. Znači ovdje kad otvorite, i ovdje vam je 15, kad otvorite, pošto je ovo dupla strana, tako ćete imati ovdje duplu stranu. Tu sam se malo... Znači 13 cm, 15 vam je ovdje malo kao ravna linija, zato što je i ovdje ravno za glavu, i onda smanjujete prema 7 cm. Sve skupa vam je metar. Kad budete sjekli ovaj dio sada, mislim da sam sve navela, 15, 75, 130. Kad napravite sebe šnit, ja mislim da neću baš ekstra cijeli šnit praviti, nego ću samo na platno sve to izmjeriti. Ako želi, može napraviti cijeli šnit. A sad kad sjećete ovo sve, znači i na šnitu ne morate praviti dva, nema potrebe.
onda samo možete podvratiti ovaj dio od ozdu i tako da onda sjećete, recimo dok vam je prednja strana podvratite, a kad leđa spustite taj dio dolje. Ovako. Znači ovdje lijepo podvratite. I kad budete sjekli za leđa, taj dio ne sjećete. I poslije ga samo ispravite. A vi možete ako hoćete i pravo i sjećete. Kad dođete do ovdje samo ovaj dio, uglavnom stavite onda na komad platna. Recimo kad budete sjekli, stavite na komad platna i sjećete sve u duplom. I poslije kad budete leđa radili, znači opet samo spustite ovaj dio i opet sve sjećete za leđom. To bi bilo to. Imate prednju stranu, imate zadnju stranu, imate ovaj ovdje dio za glavu. Samo još pokažem kako to otprilike izgleda. Ko se nije susretao s time, da zna o čemu pričam. Znači ovo će biti rukave. Ima tu i lijepo. Znači ovo su vam rukave. Njih ćete i podvratiti, unutra ćete staviti i onu gumu. Ovako. A ovo vam je, znači, to bi bilo u duplom platnu. Ali sad da vam samo pokažem kako to izgleda. To vam je to. I ovo ide, znači, oko glave. Zaveže se oko glave. A ovaj drugi dio je, to jest na drugom dijelu to napravite. Jer vam on ide preko pa se zavrće oko glave. To vam bio himar. Lijep pozdrav, pa do sljedećeg videa kad budemo snimali kako se šije himar.